uvijek postoji pravilo, prva generacija da stvara bogatstvo, druga generacija ga uvećava, treća ga upropaštava. Otprilike tako nekako funkcionira obitelj Nižan, dakle Laval Nižan je i preko braka sa ženom koja je bila puno bogatija od njega, dakle Giovanna Riario Sforza, on uspijeva stvoriti ekonomsku podlogu za svoje vrlo, vrlo ambiciozne političke planove. Obitelj grupira čitav niz dvoraca, gradi dvorce, kupuje imanja, neke stvari jako jeftino, nešto skupo. U idućoj generaciji su Albert i Artur Nižan najznačajniji predstavnici, Gilbert se posvetio umjetnosti. Artur Nižan je dakle opet sa spretnim vjenčanjem sa groficom Vojkfi dolazi do tog vrhunca od 14 posjeda u Hrvatskoj gdje je Bosiljevo bio nekakav najvažniji dvorac. Međutim, nakon smrti Artura Nižana 1897. godine na Trsatu sa velikim sprovodom u sve počasti ide čitav niz aukcija na Trsatu gdje se prodaju njihove umjetnine, gdje se prodaje njihova arhiva, gdje se prodaje namještaj i tako dalje. I dolazi do borbe za nasljedstvo. U toj borbi za nasljedstvo izranja vrlo lijepa Ana Nižan, mlada, koja je bila zapravo predbračno dijete Alberta Nižana sa sluškinjom. Znači, on je kasnije nju priznao kao svoju kćer, ali zapravo je plemić proganjao sluškinju i dobio je Anu Nižan, koja je prekrasna ženica bila. Međutim, relativno zločasta ženica koja preuzima 4 dvorca u tom trenutku kad dolazi u Hrvatsku i vrlo brzo prodaje, recimo Bosiljevo prodaje Kozulićima, samo da bi namakla Kozulićima poznate obitelji koja je vezana uz brodarstvo i koji dan danas u Trstu ima brodarsku kompaniju i vrlo su imućni. Zapravo tako da ona u roku nekoliko godina postaje vlasnica samo Trsata. Na tom Trsatu ta priča, ta velika europska priča ili čak svjetska priča dobiva jednu svoju klasičnu priču o propasti, znači ruševni dvorac zarastao u bršljan, sve se raspada, pomalo se prodaju umjetnine koje su još ostale Ane Nižan. Ona od ljepotice iz mladosti postaje stara, poluslijepa žena koje se još neki stariji sušačani sjećaju. Jedina osoba koja je prelazila pod Italijom preko granice na Riječini bez ikakvih dokumenata bila Ana Nižan, nju su propuštali kao plemkinju i kao osobu koja je dakle govorila nekoliko jezika, ali hrvatski nije željela govoriti. Znači tu je opet došlo do jednog obrata u obitelji. Nakon njezine smrti 1941. godine ona umire u starosti i posljednje riječi su joj bile gdje je moje zlato. Nažalost, onda tek ide od 1941. do 1947. godine ide odnošenje krađa čitavog niza umjetnina. Između ostalog odnosi se velika stropna slika Paola Veronezea u Beč 1943. godine sa svim papirima. To je jedna od tih umjetnina koje su dugo bile na Trsatu. Da bi sve završilo tako da zapravo zgrada obitelji Nižan ispred Trsatske gradine i sama gradina potpadaju pod Narodni muzej, postaju centar za prikupljanje umjetnina poslije Drugog svjetskog rata i potpadaju, kad se osnuje, zapravo pod Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog primorja, dakle pod nas. Iz te kuće mi smo imali čitav niz bistije od Antonija Canove i Bertela Thorvaldsena. Od Fernkorna su 2 trsatska zmaja i takve stvari, dok su slike došle zapravo preko Tuhtana. One su došle zaobilazno, ne preko Trsata gdje je došao samo manji broj slika, nego preko apotekara Tuhtana koji je otkupljivao slike koje su ranije kupili Židovi, čitav niz Židova koji je kupovao na aukcijama u Rijeci. Sad se te slike tijekom Drugog svjetskog rata u paničnoj situaciji kad dolazi nakon 1943. godine do likvidacije niza Židova, oni praktično daju te slike da bi pobjegli iz Rijeke, da bi otkupili svoju slobodu. Tuhtan neko saznaje za te njegove umjetnine i biva optužen da je radio na crnoj burzi, da je radio na švercu lijekova i na neki način u Rijeci se događa Treći čovjek, znači da film Treći čovjek, događa se to da ga se hvata zato što se strašno obogatio tijekom Drugog svjetskog rata,
dolazi do brzog suđenja i do zapljene 70-80 slika koje onda završavaju na tavanu guvernerove palače. Jer je uz kuću obitelji Nižan nakon Drugog svjetskog rata drugi centar za prikupljanje umjetnina je bilo tavan guvernerove palače gdje su se dovlačile stotine slika vrijednih predmeta i tako dalje. S formiranjem Pomorsko-povijesnog muzeja, dakle prvo Narodnog muzeja, pa onda Pomorsko-povijesnog muzeja 1961. godine, dio tih slika ne završava u muzeju, nego zapravo završavaju u modernoj galeriji koja je također bila u guvernerovoj palači, tako da te slike zapravo obitelji Nižan dolaze tek 1987. godine u posjed muzeja iz moderne galerije. Te slike su nešto najvažnije i najživlje što je ostalo od ostavštine Lavala Nižana i predstavljaju dakle jednu svjetsku vrijednost.